U studiju pozdravljam političkog analitičara, profesora filozofije Žarka Puhovskog. Dobrodošli. Dobar dan. Počnimo s Amerikom, gdje je ovih dana uistinu, evo, svaki tjedan novi breaking news, kako mi to volimo novinari reći. Biden je jučer, evo, nakon više tjednog pritiska i one prve očajne debate protiv Trumpa da odstupi, to i učinio. Neće se kandidirati za drugi mandat. Kako to komentirate? Prvi komentar je jednostavni u američkom stilu too little too late, najvjerojatnije. Dugo su čekali, trebalo odmah reagirati, nisu. Razni pritisci su bili, možemo zamisliti Obama i Clinton, ne znam koga, i financijere koji sjede oko njegovog kreveta. I to malo podsjećano je stari židovski vic o tomu kako bogati starac umire, svi su oko samrtničke postelje, sinovi, kćeri, zetovi, unuci, snahe itd. I kad se svi izredaju pozdravljajući, on zadnjom snagom digne glavu s jastoka i pita ko čuva dućan. Ovdje je ispalo da niko ne čuva dućan, svi se bave Bidenom. Nisu imali nikakvu strategiju, oni su trebali ići odmah na to da ga se makne, da se vidi može li se iskoristiti amandman 25 kad je slobodno mjesto potpredsjednika, ili bi onda Kamala postala automatski predsjednica, ili on treba dati ostavku i kao predsjednik države, ne samo kao kandidat. A to nije učinio i to naravno. Trump od njega i republikanci traže. Naravno, s punim pravom. Kao ako nisi sposoban za kandidaturu, nisi sposoban ni voditi državu. Jer to je valjda teže biti predsjednik. On namjerava do kraja odrati mandat, što vjerojatno i može, ali bili za Kamalu Harris bilo bolje da je njoj propustio sad dužnost. Ona bi ušla kao predsjednica u kampanju, drugo imala bi odmah potpredsjednik kako gotovo bio, to bi morao biti muško naravno, i bijelac. Tako da je lista odmah kompletirana, sad imaju hrvanje oko liste i tako dalje. Ne bi imali problema sa otvorenom ili zatvorenom konvencijom. To su sad sve problemi koji ih čekaju. Onu legendarnu koljačku konvenciju 68. godine, ne svi, moja generacija pamti i 68. godine, kad su bili oko konvencije na ulicama svakakvi događaj, ali na konvenciji je bila ta priča opet otvorena, zatvorena, više kandidata i tako dalje. To jest, jesu li oni delegati koji su se obećali delegatkinje Bidenu u obvezi, kakvoj vrsti obveze spram njegove želje da ga naslijedi Kamala ili ne? Neki tumače da su to ujedno i njezini delegati, tako jer su na listiću bili oboje. Tako je. Ali to je, znate, ima onaj stari crnogorski vic, prvi ja do njega, nisam drugi. Već se javljaju demokrati koji misle da treba biti više kandidata na konvenciji. Dakle, otvorena konvencija. Da. A to znači cirkus. Cirkus u smislu da se oteže, proteže predkandidacijska razina do kraja kolovoza, faktički, dakle do rujna, jer oni imaju za mjesec dana konvenciju. I to im otežava situaciju s financijerima, što njima u tom sustavu jako važno, jer su financijeri vezani uz imena. A prije svega pokazuje to ono što je jako važno. Nedostatak nečega što je ovdje jako važno u američkoj tradiciji, leadership. Ne možete donijeti odluku. Vi ste vrdalame, vi ste kunktatori, vi niste u stanju donositi odluke ni o kandidaturi, a kamoli o predsjedavanju. Dakle, ako ne možeš biti kandidat, možeš biti predsjednik, ok. Ostavio si Kamalu na neki način u nebiranom grožđu, ona je sad malo potpredsjednica, malo kandidatkenja, a kako je on u lošoj formi, morat će čitav niz stvari, barem protokolarnih, obavljati u njegovo ime, jer on očito to neće biti u stanju. Dakle, bit će više struko opterećena, a neće biti predsjednica. I to je ozbiljna greška. Ponavljam opet, toliko su se bavili time da ga naslome, da ga natjeraju da odustane od kandidature, da su očito korake 2 i 3 izgubili iz vida i sad su Trump naprosto... poručuje da će on još lakše pobijediti Kamalu Harris. Je li to baš nije sigurno? Nije istina. On neće lakše pobijediti, pogotovo ako demokratska stranka s Kamalom odluči na jednostavnu logiku pilu naopako. Sve što su oni radili Bidenu, sad ovi mogu raditi Trumpu. On je 20 godina mlađa od njega. Sad se sve okreće. Ja sam mlađa, ja sam crna, ja sam žena, dakle imam tri stvari s kojima republikanci ne stoje dobro i lupam po tome, do sad su oni bili u ovoj kampanji republikanci u situaciji da su imali puno veću međurasnu podršku nego što je to bilo u ranijih nekoliko kandidacija za predsjednika države. To će sad vjerojatno izgubiti. Republikanci? Da. Da. Iako ali, na onoj konvenciji, ako ste gledali, to je bio kao bjelački šov. Naravno. Tu i tamo poneki tamni. I to su onim teksaškim šeširima i tako dalje. Ovi tamni su bili više ovo cvijeće u vazi statistike. Petero, možda naravno, među tisuću. Naravno.
i to svaki ima preko 100 kila, to je opet drugo pitanje kako ih oni predstavljaju. Međutim, ovo što hoću reći, oni nemaju mogućnost tako lako s njom izaći na kraj, pogotovo što su oni išli na senilnost protiv Bajdena. Točka. Na korupciju. Ona može biti suodgovorna kao potpredsjednica, ali ona nema sina koji je bio vezan uz Ukrajinu, nema čitav niz ovakvih stvari. I oni će se naći u ozbiljnoj situaciji uz uvjet da se odmah stranka koncentrira na Kamelu. Bude li opet mjesec dana razvlačenja i tako dalje? Ja bih recimo uvijek bio, da me neko pita, niko me ne pita, za Gretchen Whitmore, jer je to sigurno najbolja kandidatkinja, ali ona nema šancu, sad je prekasno. Mnogi i dalje predlažu. Tako je. Ali to onda samo razblažuje stvar. Da. I još jedna rečenica koju treba ovdje reći, stalno iznova. To nije inozemna priča. Ova odluka je važnija za nas u Hrvatskoj nego to tko će biti u Pantovčaku. Da ne daj Bože, Milanović danas obavijestio da odustaje od kandidature, to bez obzira koga veselilo, koga ne, to bi bila manje važna vijest od ove. Jer naša sudbina puno više ovisi o tomu što će se događati u Bijeloj kući nego na Pantovčaku, s klizičnem ili bez. S obzirom i na moć i utjecaj. Tako, to, naravno. I na globalizaciju. Da, ali zadržimo se još malo prije ovih naših domaćih tema koje su jednako zanimljive na Americi. Ne znam jeste pratili Trumpov govor, ovaj dugo očekivani nakon atentata, gdje je on najavio da će pokušati ujediniti naciju, pa je počeo u pomirljivom tonu i onda već nakon 15 minuta vratio se starim kritikama i traju nevjerojatno dugo, sat i pol. Kako gledate? Je li to opet onaj stari Trump? To je, kako se rekla, najstari Trump. Onaj izvorni Trump. Jer on ima taj osjećaj kao Amerikanci vole tu formulu. Ništa ne uspijeva kao uspjeh. Ako me je zrno promašilo za, ne znam, pola inča, to je zbilja uspjeh, to je zbilja sreća. Dakle, neko gore na moje strane ili se barem pravi. On kaže da ga je Bog spasio. Da. Ja sam tu Božjom voljom. Dakle, Božji pomazanik. To mi znamo iz europske tradicije. Mi smo imali 1000 godina europske tradicije gdje su kraljevi ne samo tvrdili, nego smatrali samo razumljivim kao i njihovi podanici i podanice da su oni Božjom voljom tu. Mnogi ovi podržavatelji Trumpa na konvenciji su čak govorili Boga je spasio, Bog ima plan tako s njim je, da ponovo je. Spasi Ameriku. I s nama. Da, to je čak dio kampanje. Bugarska formula iz 13. stoljeća, 15. stoljeća koji su poslije ruska monarhija preuzela bile cari samo djeržec, cari samo držac. I ovi sad svi malo tendiraju tomu, nisam ja samo po vama, nego i po sebi, odnosno po milosti Božoj. Dakle, vi ste tu po meni, a ne ja po vama. I to je bila jedna jako neugodna pozicija. Ne toliko što on govorio stvari koje je već puno puta govorio, nego po tom postavljanju. Ja sam tu Božji zabranik, Božji pomazanik. Ja vam se obraćam, nosim vam vijest, maltene, ali puno ozbiljnije nego Jehovini svjedoci. I ja sam sam po sebi dobra vijest. A onda je jedno 10-12 minuta izdržao se igrati državnika, po mojem je bilo malo previše, pa je onda počeo lupati. Jedino što je bilo dobro, taktički gledano dobro, što je samo jedan put spomenuo Bajdena. On ga je naravno implicirao desetke puta, ali to je dobro izveo. Međutim, on opet fantazira s podacima. On opet... Da, iznosio je puno netočnih podataka o visini inflacije, o broju ilegalnih migranata, ali i kad je riječ... I koliko je izgradio zida, to najbolje vidite. Da. Što bi morao znati, ja sam većinu toga već izgradio, a nije naprosto. To su metri, kilometri, to se može izmjeriti. Ali zanimljivi su te neki njegovi poglede na vanjsku politiku, gdje se hvalio podrškom Orbana. I ono što mi je bilo najzanimljivije kad je govorio o sjevernokorejskom vođi Kim Jong-unu, taj njegov stav da se s diktatorima treba biti dobar jer imaju nuklearno oružje. Pa, naravno. A on ima neku vrst primitivnog realizma u vanjskoj politici. To znači ti si dečko s atomskim oružjem, ko si, kakav si, ti si moj dečko, s tobom pregovaram. Ti si najbolji demokratski vođa ili šta već jesi, nemaš atomsko oružje, nekakav Zelenski, nisi tako ozbiljen. Međutim, ono što se meni čini strašno važno, stalno ponavljam, on nema namjeru intervencionizma. Za nas izvan SAD to je strašno važno. Ja sam zaista uvjeren da Trump kao predsjednik znači manje mrtvih u svijetu nego demokrati. Da, on je naveo, ja sam prvi predsjednik koji nije izazvao nijedan tako, rat. Tako je. I još započeo. se hvali time, to mi se najviše da, sviđa. Predstavlja se kao mirotvorac. Da, mirotvorac, jer eto američki predsjednik za dobar dan, barem, ne znam, ide na Grenadu ako ništa da, drugo. Da, što bi značio mir koji on želi postići u Ukrajini, ako bi se Ukrajina morala odreći teritorija?
Po svemu sudeći, on polazi od toga što već više, sve veći broj ljudi u Evropi također smatra da će dio teritorija morati otpasti, da oni naprosto neće biti u stanju zauzeti ga. A ovdje sad opet važi ta vrsta realizma. Ako mogu doći do Vukovara, imam Vukovar, ili barem do Knina, pa onda prijetim za Vukovar. Ako ne mogu doći do Knina, međunarodno priznanje gore dole, ali kad se došli u Knin, to drugče izgleda, da prevedem na naše okolnosti. Oni ne mogu doći u Knin, izgleda, kako sad stvari stoje. Ja mislim da o poluotoku uopće nema o Krimu uopće nema govora, kako sad stvari stoje. A ta ideja da će se raspasti Rusija iznutra je možda neki scenarij, ali za 5, 10, 20 godina ko će to dočekati? Dolazimo onda, kad se prebacimo na hrvatsku politiku, do zaključka da tu Trump i Milanović dijele neko razmišljanje o Ukrajini, s obzirom da je Milanović bio protiv slanja vojne pomoći Ukrajini, da isto govori da Rusija ne može nikad izgubiti. Mene puno više brine to što Trump i Milanović dijele metodu političkog govora. Što Milanović također nije previše osjetljiv na činjenice kad govori, što nije osjetljiv na ne toliko pristojnost, koliko korektnost u odnosu prema ljudima, što svašta može reći, čak i kad je u pravu upropasti poziciju time što, ne znam, proglasi. Vi možete zaista kritizirati Ustavni sud. Ali reći da su oni zemljoradnička zadruga kao predsjednik države. To možemo vi i ja sjediti za pićem i reći oni su bez veze. Predsjednik države to ne može. Dakle, on kao Trump izlazi kao osoba, viri van iz institucije. I to je strašno opasno. Zato mi se čini da je problem veći. A s druge strane, on ima taj realistički stav spram Rusije od prvog dana, koji se može razumjeti, koji ima dobre argumente. Samo on je s toga izvodio, po mom sudu, krive zaključke da ne treba pomagati. Najprije da uopće ne treba pomagati, onda treba što je moguće manje pomagati. To mi se čini za predsjednika države koja je prošla to što je Hrvatska prošla, kako da kažem, moralno upitnim, ako hoćete... Ali sličan je ovaj stav Trumpovom, tako da tko ima nuklearno oružje, oprostite, ne moraš biti dobar, naravno, nemoj naravno, se bar sukobljavati s tim. Ali imaš svoj dio svijeta. Da. I to bi bio dobar stav prije rata. Dobar, kad kažem dobar, realističan. Da oni nisu, da se uspjelo izbjeći rat. Meni nije jasno kako Trump misli da bi on izbjegao rat. Ja mogu razumjeti kako bi on postigao prekid rata. Nešto zmučkamo sa ovim linijama razgraničenja, pa ćemo zamrznuti situaciju kao na Cipru, recimo. Ali... Bila je čak inicijativa da sad ne idemo u to mjesec, dva da. Nakon početka ruske invazije koju je navodno Boris Johnson zaustavio. Da je Zelenski bio tako spreman na neki kompromis. A onda je Johnson se tukao do zadnjeg Ukrajinca. Da, rekao je nemojte popuštati ništa. I to je, mislim, vi morate imati razumijevanje za to da se oni bore, ali... To znači kad ne damo ni jedan kvadrat naše zemlje, to znači dajemo tisuće života. I to treba jasno prevesti i reći jeste li to u stanju. Oni sad imaju čak nekakve ispitivanje javnog mnijenja koje pokazuje da i u Ukrajini značajan broj ljudi bi pristao na neke ustupke, jer naprosto stvar predugo traje, ne mogu izdržati. 2,5 godine. Kad smo kod Milanovića, malo o našim izborima predsjedničkim koji su evo za 5 mjeseci, ako se ne varam, HDZ i dalje nema predsjedničkog kandidata. Jesu li u problemima? Evo, Miro Gavran je dao intervju gdje je rekao da zapravo nikad nije ozbiljno ali nije za 5 godina... priča, upravo sam to htio reći, nije ozbiljna bila priča da on bude kandidat, ali za 5 godina kad dovrši knjige i projekte u Matici Hrvatskoj, da. No, je li to pljuska zapravo Plenkoviću? I jesu li u problemu što još uvijek nemaju kandidata? Ja mislim oni nemaju kandidata zato što su u problemu. Jer očito nije jasno kog se može poslati. Ponavljam opet, od prvog dana tvrdim, ostane li čvrsta HDZ-ova većina sabora, to se čini sad više manje sigurnim, ja ne vidim kako Milanović može izgubiti predsjedničke izbore. Jer, obično se biralo čovjeka iz druge varijante od one koja je većinska u saboru, i B, Milanović se proširio na dio desnice. On ima sad po nekim pokazateljima između 15 i 20% podrške unutar HDZ-ovog biračkog tijela. To je strašno puno za SDP-ovog predsjednika, to nikad prije nije bilo. Ima SDP u stavu mirno postrojeni za sebe. A vjerojatno je izgubio dio ljevice, ove koji su za Možemo i tako. To su ovi misleća ljevica, po mom iskustvu oni stanu tramvaj otprilike, ali dobro, da ne budem zloban. Pa, dobro, u dva tramvaja, ok, novi, dva nova velika tramvaja. Misleća desnica ne stane ni u ovoga, šta ja znam, u spinjaču, ali to je druga stvar, ako je to nekom utjeha. Nema ih puno, to hoću reći. Oni ne odlučuju ili takvi ljudi ne odlučuju izbore.
Takvi ljudi će se opredijeliti za Možemo. Dobro, uvijek centar odlučuje zapravo izbore. Možemo ide sad nešto, njima ide sad nešto loše, su se našli u isto poteškoćama. Oni isto motaju oko toga ko bi im bio kandidat za predsjednika države. Ta ideja da predlože jednog izrazito pristojnog čovjeka kao što je Bakić je naprosto promašena prema Milanoviću. A s druge strane, gospođa Kekin je po mom sudu jedna površna političarka, ali tu bi se nešto možda moglo napraviti prema Milanoviću. Bila bi debata zanimljiva. Da, bar bi bilo skakanja okolo. Pri čemu ja stalno govorim, jedina ozbiljna protokandidatkinja za Milanovića je Vedrana Rudan. To je jedino što bi bila prava bitka. To, nažalost, nećemo vidjeti. Vraćam se na još jednu temu koja je jako važna. Uopće nije tako važna pozicija predsjednika države, ali su se Plenković i HDZ zaletjeli u euforiji, rekli su hoćemo ne 2-0, nego 3-0. Oni su mogli mirno reći dovoljno nam je ovo. Pogotovo zato što time odbijaju od sebe dio ljudi koji bi inače bio za njih, jer upravo 3-0 je ono što ljudi ne vole. Upravo zato će dobiti Milanović neke glasove, bilo ko drugi bi dobio protiv njih, jer ljudi ne vole da je baš su sva jaja u jednoj košari, što se kaže. I tu ja mislim da je njihova temeljna strategijska pozicija pogrešna i zato ne mogu naći dobro kandidata. Moje uvjerenje je dalje da bi među njima Anušić imao najbolje šanse. Da, to sam sad htio pitati. Prema toj internoj anketi HDZ-ova koja je procurla u javnost, Anušić i Dragan Primorac kao nestranački bi privukli najviše glasova HDZ-ovaca. Dragan Primorac je čovjek koji ja ne mogu shvatiti da bi bio Plenkovićev kandidat, jer je već jednom izdao stranku. Plenković je jako osjetljiv na te stvari. I Plenković ne može... To je bilo davno kad je Josipović pobjedio. Da, ali sve jedno. Ali Plenković ne može biti miran ako ima čovjeka kojeg nije siguran. Možda su oni nekakve dogovore postigli, to ne znam. Mislite da bi više bio siguran u Anušića koji ima unutar stranke neki oponenti? I to je, On njemu odgovara sve s Anušićem. Da. I ako dobije, ako izgubi. On ne može, Plenković dobije o svakoj varijanti. Ako Anušić dobije, riješio ga se za 5 godina. Ako izgubi, on je slabiji. Dakle, a istovremeno on je objektivno najjači čovjek koji se može kandidirati. To su baš gluposti koje priča Milanović da bi se Plenković kandidirao. To je naprosto besmislica. On ima puno jaču poziciju, to ne dolazi u obzir. Anušić bi bio dobra varijanta za Plenkovića, ali to zna i Anušić, pa se vjerojatno ne da tako lako nagovoriti. Da. Kad je riječ o HDZ-ovcima, zanimljiva u najmanju ruku, da ne kažem kontroverzna, izjava gradonačelnika Dubrovnika Mate Frankovića na otvaranju spomen parka u čast palom branitelju. Govor je završio, kaže, s dvije rečenice koje su hrvatske svetinje, Bog i Hrvati i za dom spremni. I onda na iznenađenje nekih medija je pojasnio to je simbol iz Domovinskog rata i da ga on ne povezuje s istim ustaškim pozdravom. Prvo idemo prvo. Bog i Hrvati i Makrati su BiH. To isto je dosta zgodno. Drugo, on izbacuje žene iz formule, izbacuje nas jadne nevjernike, kojih nema puno, nas ima. Dakle, on Hrvate vezuje samo uz kršćanstvo, katoličanstvo i to je jako čudno. Ali, pustimo frazu. Puno zbiljnija ova druga stvar. Hoćete reći, čak i Tuđman govorio Hrvatice i Hrvati. Hrvatice i Hrvati, da. Čak i gospođa Kolinda Grabar-Kitarović je nešto imala da. S građanima i seljacima, ali ipak je došla na građanke i građane. Međutim, sad imamo ovu situaciju. Ako je ovo kontroverzno, onda to nije tako strašno. Međutim, ja mislim da je to jedno od dvoga. Ili idiotizam ili svinjarija. Idiotizam je ako on doista ne zna o čemu je riječ. On kaže, sličan pozdrav je bio NDH. On je bio isti pozdrav. U nekim varijantima je bilo za poglavnika i dom spremni, u službenim stranačkim općenjima, što bi se reklo. Međutim, javni pozdrav je bio za dom spremni. O tom uopće nema spora. I drugo, dakle, ako on to ne zna, onda je to idiotizam. A nemoguće da ne zna. Onda je on nešto rekao da on ništa... Onda je rekao čudnu formulaciju da ništa dobro ne misli o Drugom svjetskom ratu. Nije htio reći o NDH ili ustaškom pokretu, nego o Drugom svjetskom ratu, pa ih mislio da će onda i partizane i ustaše nekako sve pomiriti kao u loše dečke. A druga stvar, koja je po mom sudu vjerojatnija, je da je to naprosto svinjarija. Da je on glupo pokušao odigrati nešto da ojača svoje pozicije. On nije bio među radikalima u HDZ-u poznat. Dakle, da se malo ojača među ovim... A čemu sad kad su svi izbori prošli? Ok, ima lokalne za godinu dana. Ima lokalni izbor, to je još daleko, to ćemo zaboraviti. Ipak će tu kanalizacija biti važnija, mislim, od ustaša i partizana. Pogotovo Dubrovniku koji ima s ustašama posebno
loše iskustva, bez obzira na okupaciju 26 slika i druga pretjerivanja filmska, umjetnička ili ne, imao jako loše iskustva. I tu je gradonačelnik doista kiksao uz dvije napomene. Ta ideja da se tu radi o nečemu iz domovinskog rata, kako on kaže, je promašena zato što imamo 20 fotografija, ja sam bio tamo pa sam i vidio, u glavnom stožeru HSP-a, a HOS je bio HSP-ova vojska, u današnjoj gradskoj knjižnici na Trgu Starčevića, u velikoj dvorani je bilo u sredini Starčevića slika, lijevo Frankova, desno Pavelićeva. Svaka je bila u naravnoj veličini, ispod nje je sjedio predsjednik i kraj njega su stajali dopredsjednici. To sam ja osobno vidio, to je fotografija. To je 90-ih bilo. Tako je. Da. Drugo, 92. godine na izborima, a HOS je stranačka vojstva HSP-a, HSP ima na parlamentarnim izborima u svom programu doslovce rečenica glasi Hrvatska do Zemuna. Dakle, oni nastavljaju ustašku tradiciju. Oni su to ocijepili ljudima koji se tukli za Hrvatsku, o tom nema spora. Bio sam u Dubrovniku za vrijeme opsade, doista su HOS-ovci na Srđu branili Dubrovniku, to nema spora. Ali bi se znali vratiti u grad nakon toga i dići u slobodno vrijeme kad su se smjenjivale ekipe neku srpsku kuću u zrak, pa onda opet ići gore braniti itd. To su činjenice. Te činjenice su važne utoliko što se tu radilo o jednoznamenkastom postotku Hrvatske vojske u tom trenutku, što se tu radilo o ljudima koje je Tuđman najprije proganjao pa i hapsio, onda integrirao u Hrvatsku vojsku, dakle oni su nestali kao posebna postrojba. I o čemu se nije govorilo 15 godina. I onda su najedanput se sjetili od biskupa nadalje razni javnogovornici da bi trebalo malo pođoniti hrvatsku stvarnost preko recimo Đoa Šimunića i tako dalje na način da se osvježi taj stari hrvatski pozdrav, pa su tvrdili da je to prastari hrvatski pozdrav, pa je to demantirano kod svih analiza, nigdje toga nema. I onda se pojavlja priča sa paralelom sa Ukrajinom, gdje je pozdrav doista 70 godina stariji od sadašnjeg rata ili 80 godina stariji, slava Ukrajini, gdje se može govoriti o reinterpretaciji starog pozdrava. Ovdje se radi o ustaškom pozdravu i to je nešto što doista da. Treba očekivati da će Dubrovniku biti osuđeno. Pri kraju smo, ali još me jedna tema zanima, ekonomska ali i politička. Dakle, nakon predizbornog povećanja plaća, sad je ministar financija upozorio na deficit, traži uštede na infrastrukturnim projektima, čak evo na modernizaciji oružanih snaga, ali spominje se i poskupljenje plina na jesen. Što to sve sad znači za premijera Plenkovića? Očekuje li ga teška i vruća jesen i mislite li da bi opet mogao pripremiti neki novi paket pomoći građanima ako plin poskupi, da se to malo ublaži? Siguran sam da će biti nekakav paket. Ja se to ne razumijem, ali sam naprosto iz političke logike spreman to zaključiti. Drugo, opet izvana govoreći, ali mi se čini kao nestručnjak, sasvim jasno. Oni su se u sebi kladili na to da će inflacija biti puno veća nego što je bila. Oni su rekli da rade na smanjivanju inflacije, nisu vjerovali da će se tako brzo smanjiti inflacija, pa bi onda prihodi budžeta ili kako se sad kaže novohrvatski proračuna bili veći, pa bi rupa bila manja. To je bila ideja. Ispalo da je to išlo polaganije, da turistička sezona nije donijela toliko novca, koliko god poskupljivali cijene, izgleda da tu nema takvog novca, vidjet ćemo što će kolovac još donijeti i da će rupa ostati. I onda naravno sad se pojavlja pitanje preraspodjele. To je uvijek najgora stvar u svakoj političkoj varijanti. Vama uzmem 5%, meni uzmem 10%, njemu 15%. A to znači, veoma interesantno, opet šta je u pitanju, cesta Rijeka-Split, dakle križišće Žuta Lokova, koja se već, ne znam, 30 godina raspravlja. Splitska obilaznica. Splitska obilaznica, tako da ne budemo samo na SDP-ovoj, nego na HDZ-ovoj, recimo tako, domeni. A opet tamo nije. Ali i željezničke pruge koje su u katastrofalnom stanju. Željezničke pruge koje su pitanje života i smrti za Hrvatsku, doslovce. Prema tomu, to znači da se prodala strategija za taktiku. Svi stalno pričaju o strategijama, zapravo se svi ponašaju loše taktički i onda imate ovakve situacije, mislite na dva poteza unaprijed, tako se ne igra šah. Zaključeno, što kao profesor kažete na rezultate državne mature, da 22% maturanata palo na eseju iz materinjeg hrvatskog jezika jer nisu znali što znači riječ požrtvovnost?
Pitanje da li je loše to što ne znaju riječ ili je pitanje da im sam koncept nije jasan. To bi mene više zanimalo. Kao što je u ovom eseju bilo interesantno da se radilo o zločinu i kazni gdje su jako loše prošle. Dakle, tu su neka moralna pitanja povezana sa jezičnima, meni se čini. Ali očito je da treba promijeniti koncept nature. Ako 20% ljudi ne prolazi, to znači da nešto nije u redu i sa školom, ali i sa maturom koja na njih gleda. Ta matura mora imati neku realnost u očima. Mi smo nekada u mojoj mladosti znali imati takozvane stroge profesore koji bi rekli, to danas nezamislivo, 5 može imati samo onaj ko zna kao ja. Otprilike. To je bio loš vic, ali to su neki profesori prodavali i mi smo bili autoritarno odgajani, pa se to neko moglo još progurati, jer roditelji se tad nisu bunili kao danas kad s odvjetničkim timovima dolaze na roditeljske sastanke i tako dalje. Dakle, taj tip koncepta u kojem vi imate nekako idealne standarde, a oni ne odgovaraju realnosti, vam ništa ne pokazuje. Dakle, vi morate uvesti neku realističniju analizu, vi morate puno direktnije povezati maturu sa ulaskom upisivanju na fakultetima. Čuo sam danas 80 i nekoliko programa koji uopće nemaju ni jednog upisnica ili upisnicu na fakultetima. Dakle, mora se čitava mreža na novo uzeti u obzir, jer se prelako davalo mogućnost malim sredinama koje nemaju sve uvjete i privatnima da se igraju sve učilišta. Da, to su ta naša zapravo vječna reforma obrazovanja i obrazovnog sustava koja nikako da se okonča. A opća naobrazba naravno pada, međutim, s druge strane, ti klinci znaju stvari o kojima ljudi, ne moje, nego vaše generacije, ne mogu ni dobar dan reći. Dakle, pa da, kažem, nisu maturanti krivi što to nisu razumjeli, očito ih nitko nije podučio. Tako, i nije bilo važno. Da. Hvala vam, profesore, za danas. Molim lijepo.